Visoku poslovnu školu u Zagrebu upisao sam odmah po završetku srednje škole. Srednju školu sam završio u Sisku i odmah potom sam došao u Zagreb iz male sredine i u principu sam se dosta dobro uklopio u ovom prostoru, na ovom fakultetu. Profesori i ostali studenti bili su vrlo prijateljski nastrojeni, pristupačni i spremni pomoći u principu. Sve mi se odmah svidjelo, a s obzirom da sam već prije toga radio kao novinar, ovo mi je u principu donijelo mnogo novih znanja. Tako sam nakon 3 godine studiranja na Visokoposlovnoj školi Zagreb smjera management komunikacija stekao i priliku da napredujem, pa tako radim za još 2 firme. Naravno, kako su godine tekle, kako se znanje povećavalo, tako sam u principu na poslu dobio i neke nove prilike da se razvijem i da napredujem.